Ako svi znate da sam ja sa Lošinja, prije svega bih vas zamolio sve u skupštini da barem otok Lošinj nazivamo ispravno, znači Lošinj, a otok Ilovik isto da nazivamo ispravno, on se zove Ilovik, a ne Ilovik. Tako da to, recimo, moji Lošinjani dosta su na to alergični, kod neko danas kaže matulji, škurinje ili ne znam, ovako neke naglaske, to bi svakako svima poderalo uši, tako to i nama dere uši. Još jedanput Lošinj i Ilovik. A sad idemo na ovaj problem koji imamo. Ja sam od samoga starta u početku toga problema i probali smo na jedan mekani način to riješiti da jednostavno bude win-win kombinacija. Kao što su rekli i Orijen i Vidoto, u biti niko nije bio protiv toga projekta i stvarno u samom startu kad je krenuo problem, ja sam razgovarao s ljudima sa Ilovika i naravno sa ljudima koji su vodili njihov mjesni odbor i oni stvarno nisu bili protiv projekta, oni su samo tražili 3 stvari da se njima omoguće, to je potpuno razumljivo. Znači, jedna je stvar da im ostane državna brodska linija ova D311, što u svakom slučaju postojala mogućnost da ona stvarno i ostane sa gospođom koja je u Splitu, koja odlučuje o tim linijama, da se ona ponovno vrati nazad. Moram reći da je bio dosta veliki problem. Ona je rekla, gledaj, ja to mogu vratiti nazad, međutim, meni to neko mora narediti iz Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture. Kako ona nije dobila tu naredbu, ta se linija nije vratila nazad. Druga točka je bila spuštanje, znači dijela rive na 120 centimetara. To mogu reći da relativno brzo se riješilo kroz rijeka promet. Kako nama ljudi s Ilovika tada nisu vjerovali da je stvarno to ušlo u glavni projekt, onda sam ja otišao kod gospođe Marina Medarić, tamo smo zajedno pogledali da je stvarno projekt promijenjen. Mi smo to slikali, poslali kasnije ljudima iz mjesnog odbora, koji isto moram reći tada krajnje nefer, oni to nisu proslijedili svim ostalim ljudima na Iloviku i nisu motivirali Ilovčane da stvarno ti Ilovčani vide da je stvarno se nešto promijenilo i da se taj barem dio rive se spustio i da postoji mogućnost da se vrati, znači, ta njihova državna linija nazad. I treća stvar je bila fazna gradnja i da cijelo vrijeme ona cesta od Mrtvaške do Lošinja bude protočna. Naravno, ona može fazno biti protočna, recimo ujutro kada idu učenici u škole ili kada ljudi odlaze u Lošinj po neku nabavu i popodne. Međutim, njima se uopće nije htjelo izaći u susret po tom pitanju. Zvao sam čovjeka koji je tada trebao praćki raditi radove, zamolio ga da li postoji stvarno mogućnost fazne gradnje. Evo, daću vam samo jedan primjer. Kod nas na Rastočinama imate 5 nebodera, valjda 5000 ljudi tamo živi, pa je pukla neka cijev, pa su to fazno gradili. Malo su tu začepili dok automobili ovdje prolaze, pa su stali u 8 sati ujutro, 7, 8, 9, dok ljudi ne prođu, pa popodne. Znači, sve se to moglo graditi fazno. On je čvrsto meni rekao, to je nemoguće, po cijelom nizu zakona Europske unije to se ne može graditi fazno. Što je znači bila laž, provjerili smo da li stvarno u Europskoj uniji se tako važni projekti mogu graditi fazno ili ne mogu. Mogu se graditi fazno, možete čekati u 8, 9 ujutro i popodne od 4, 5. Znači, sve se to moglo graditi. Međutim, Ilovčane se stvarno dovelo do jednog stupnja da sa njima nema pregovora, nego su oni njima naredili. Biće kako smo mi rekli, mi ćemo vama maknuti državnu liniju koja će ići jednostavno od Ilovika do Malog Lošinja i vi ćete morati svaki dan putovati oko 1:15 do 1:30, ovisi naravno o vremenskoj prognozi, da idete ili prema Velom Lošinju ili prema Malom Lošinju i nije im se dala mogućnost uopće da oni pristanu ovdje na Mrtvašku. Znači, s njima se nije htjelo po tom pitanju razgovarati. I normalna stvar da su Ilovčani naravno poludili i da su to i oni kasnije počeli neke stvari malo zataškavati neke informacije. Tu bih stvarno htio recimo pohvaliti gospođu Marinu Medarić koja je nekoliko puta stvarno bila u pregovorima s njima. Dok je ona bila tamo, razgovori su tekli normalno i moderno, sve je super, neće biti problema sljedeći puta, dok već u drugi dan, evo, kasnije odmah su bili problem čim se ona makla s Ilovika, već su nastali problemi. Evo, tu je gospođa Marina Medarić, tako da zna da je taj dio priče nažalost išao tako. Sad, ovdje što je rekao kolega Vidoto, stvarno ovdje su svi izgubili. Ovo je baš kombinacija lose-lose. Svi smo izgubili tu, nismo povukli tih 80 milijuna kuna, što je stvarno šteta. Nismo uspjeli sprovesti niti onaj mali projekt od 27 milijuna kuna koji je tada bio inicijalno u nekakvom planu. I meni jedino što je žao što niste uspjeli dobiti, znači, Garija Capellija koji je bio gradonačelnik, znači u vrijeme kad se stvarao taj prvi inicijalni plan od 27 milijuna kuna, što je bilo održivo i što je trebalo napraviti jednu dobru stvar da nam Gari kaže, jer Gari je stvarno znao od cijelog početka, dečko je inače s Ilovika porijeklom, tako da bio je gradonačelnik Lošinja, pregovarao s ljudima, znači, iz vrha vlade Hrvatske, tako da po tom projektu, u tom je žao da nemamo njegovo nekako izvješće i mišljenje. Ali još jedan puta, samo 3 točke su tražili Ilovčani, znači oni su bili za taj projekt i te 3 točke oni nisu mogli dobiti. Evo, to je bio taj stav. Znači, osobno sam razgovarao s ljudima koji su mogli to riješiti. Sad,
Nakon što se županija znatne, to je vrh županije, uključio u pregovore i razgovore, onda sam ja dolazio znači, i kod župana i kod Marina. Kolega, samo vrijeme bi molio. Može, evo, tu je jedna samo rečenica. Tada je možda najveći problem bio ljudi iz mjesnog odbora Ilovika koji nisu htjeli više doći u županiju i više nisu htjeli pregovarati, a osobno evo, da sam bio na njihovom mjestu bi došao svaki puta pa da se proba naći neko dobro rješenje. Evo, ja bi prvo htio neku konstataciju ovdje napraviti, kao što vidim da je mišljenje povjerenstva ovdje u biti dosta jasno, konkretno samo nisu stavili imena i prezimena odgovornih ljudi. Sad ovdje se ne radi kod nas u županiji o pravnoj odgovornosti, nego se radi više manje o političkoj odgovornosti. Znači mi praktički već danas možemo donesti nalog za smjenu nekih od tih ljudi, s obzirom da neki od tih ljudi ispadaju pod županiju. Ako smo dobro shvatili znači mišljenje povjerenstva, evo to bi molio samo gospodina Orijana danas da me onda ispravi ako idemo u dobrom putu. To je s jedne strane. S druge strane idemo na prijedlog, a čujte, prijedlog je šta bi bio najbolje, da u biti sjednemo svi na naše brodove, otiđemo zajedno do Ilovika i do Lošinja, malo si popijemo, svi zajedno pojedemo, pogledamo koja je tamo situacija, omekšamo tu situaciju, razgovaramo s ljudima, probamo malo zakopati ratne sjekire i da svi zajedno probamo doći do nekog dobrog rješenja. Moguće da je to za naše ljude s Ilovika i sa Lošinja bi bilo najbolje rješenje, a mi se ne bi onda tu svađali i u biti neke negativne stvari stavljali. A dok smo mi pričali, evo Ilovčani prate cijelu skupštinu i moram reći ovako, zamolio sam evo još jedan puta. Dakle, Ilovik. Nominativ tko što Ilovik, genitiv koga čega Ilovika i dativ komu čemu Iloviku. Evo, još nakon prvog runde opet smo svi govorili krivo. Pitao sam gospodina Butorca ako mi može pomoći zbog čega ljude vuče da kažu Ilovik i to, rekao je svoje mišljenje, ali evo nekom to onda kasnije kaže on, znači Ilovik se kaže još jedan puta i to je to. Evo, molim da u daljem raspravu da možemo ipak imati, mi smo tu edukativni isto, pa naši vijećnici bi trebali znati ime otoka. Hvala.